Poštovani gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u Danas. Hrvatsku opet trese nogometna groznica. U Rotterdam je stiglo više od 15.000 navijača koji će bodriti vatrene u polufinalu Lige nacija protiv Nizozemske. Cijelog se dana uz pjesmu zagrijavaju za susret od kojeg se puno očekuje. Uskoro smo u Rotterdamu i uživo, a prije toga o navijačkom ludilu Maja Oštroflis. Apsolutni delirij i invazija kockica u Rotterdamu. Tisuće hrvatskih navijača u samom središtu grada gdje se od jutra navija, slavi, pjeva. Nije im dugo trebalo da su domaći. Uvijek ludilo gdje god igra Hrvatska. Znači, navijači su zlju, bit će nas puno jer čekamo pobjedu, kao i obično. Znači, ja sam četvrti put ovdje u Rotterdamu i moram reći, ovaj put je nešto ponosno jer igra naša Hrvatska. I kad se skupi naš narod iz cijelog svijeta, ovo je ludilo, čujte ovo! 15 godina ne propuštamo utakmice, osim nekih eventualnih vanrednih situacija. Bili smo i u Kataru, pa je taj outfit ostao iz Katara. Pobjedičke dresove ne mijenjamo. Tolika je navala hrvatskih navijača da mnogi nisu uspjeli ni doći do smještaja u Rotterdamu, a tu su i oni koji su potpuno posvećeni vatrenima, tako da nije bio problem doći do Nizozemske s Paga automobilom. 15 sati 10 minuta 1652 km za našu Hrvatsku. Katar pa smo bili, a još ovo, ajde ićemo mi dalje. 2-1 za Hrvatsku, Kremari ćemo odreći. Da. Ponekad je ljubaznim domaćinima izgledalo da nitko ovdje nije normalno. Ali brzo su pronašli zajednički jezik. They drink a lot, they drink very much. Prvi put u životu da vidimo ovako nešto u Rotterdamu. I super nam je, eto. I ovo danas kad smo tu doživjeli je nevjerojatno. Evo, stvarno sam sretan, dobio sam malo odmora napokon tjedan dana i iskoristio sam to da sa ekipom dođem ovdje na Ligu nacija. Ovo može samo hrvatska reprezentacija i ovo je jedan spektakl. Ja sam uvijek sretan kad sam u ovakvom okruženju. Spremna je i posebna koreografija za kultni stadion De Kuip. Nažalost, zastava naša poznata iz Katra nije mogla doći. Kada smo prešli na dres, Savez nam je ga odobrio, juče je donesen, postavljen na tribinu. Za stotine navijača se spremaju i razni ugostiteljski objekti u Zagrebu. I da, mislili su na svaki detalj. Imamo 16 televizora u ponudi, znači ima za svakoga po nešto od vanjskih terasa, 4 televizora, muški WC smo stavili, ima i zvuk isto tamo, tako kad god trebate se pomokriti ili nešto drugo, da uvijek možete pratiti svaki dio utakmice. Ludilo na ulicama, ali i na tribinama, glasna podrška je na svakom koraku. Možda vatreni na krilima 15.000 navijača i uspiju prvi put u povijesti osvojiti toliko željeno zlato. U Rotterdamu smo i uživo, pa Ines, jesu li Hrvati glasniji od domaćih navijača? Itekako su hrvatski navijači glasniji od navijača Nizozemske i to je tako, vjerujte mi, cijeli dan. Od jutra smo u gradu, od jutra pratimo hrvatske navijače koji su doslovno zaposjeli centar grada, a sada se sve prebacilo ovdje ispred stadiona Feyenoorda, novog nizozemskog prvaka, ali evo i ovdje su hrvatski navijači, brojni hrvatski navijači su glasni, kao što smo čuli, 15.000 hrvatskih navijača naći će svoja mjesta večeras na polufinalnoj utakmici Hrvatske i Nizozemske. Stadion može primiti oko 47.000 navijača, a to znači da će čak trećina tog stadiona pružiti podršku upravo Luki Modriću i ostatku hrvatske reprezentacije. Situacija je cijeli dan sjajna, fenomenalna, ludnica je na ulicama. Sada se ipak sve malo primirilo, jer ipak svi ovi navijači nakon cijelog dana feštanja moraju nešto i pojesti, a i moraju pronaći svoj ulaz na stadion, provjeriti svoje ulaznice, tako da sada je to još onako u granicama normale, iako oni cijeli dan pjevaju da nitko ovdje nije normalan. Sjajno. Ines, koliko je reprezentacija zaradila samim plasmanom u polufinale? Pa hrvatska reprezentacija plasmanom u polufinale zaradila je najmanje 7 milijuna eura, jer toliko će eura dobiti ona četvrto plasirana reprezentacija.
treće plasirana će zaraditi 8 milijuna eura, drugo plasirana 9 milijuna eura, a pobjednik, odnosno osvajač Lige nacija, na njemu će na račun sjesti čak 10 milijuna eura. Dakle, igra se za prvi povijesni trofej hrvatske nogometne reprezentacije. Znamo, nedostaje još samo to jedno jedino zlato, pa evo neka to bude onda zlato iz Lige nacija, ali za doći u finale i osvojiti to zlato, Hrvatska večeras prije svega u polufinalu treba pobijediti Nizozemsku. Toliko za sada ispred stadiona na kojem će evo uskoro za nešto manje od 2 sata početi ova utakmica. Kao što vidite, atmosfera je sjajna i navijači su neumorni. I neumorni, a neki od njih i nestašni. Hvala Ines, a vatrenima sretno. E, više donosimo i u sportskom dijelu emisije kada ćemo opet uživo u Nizozemsku u oči susreta. Upravo tako. A u našoj zemlji...